Ja sam učitelj geografije. Na početku ovog govora moram biti iskren prema vama. Nisam mislio da će ovi predivni anđeli sada stajati pored mene i da će slušati svoga učitelja kako priča jedan od većih govora u svom životu. Razmišljao sam i bio sam nekako nesretan i onda sam shvatio zašto sam tako nervozan. I onda sam shvatio, pa nisam pozvao svoje učenike da budu oko mene kada pričam ovaj govor. Tako da evo, u sat vremena oni su došli iz škole da podrže svog učitelja i da budu uz mene, jer ja sam zapravo... Jer zapravo ja sam zbog učenika ovo što jesam danas. Posvetio sam svoj život djeci, posvetio sam svoj život obrazovanju. Da napravim nešto lijepo i drago mi je da sam evo sve ove godine svoga života u školi nešto i napravio. Obožavam putovati. Putovanja su moj životni poziv. A kako putujem? Prvo odredim lokaciju, odredim što želim vidjeti, što želim doživjeti. A želim upoznati nove ljude, njihove običaje i njihov zavičaj. Onda počinjem planirati novac, duljinu putovanja, sredstvo i tradicionalne hrvatske proizvode, odnosno suvenire, koje ću im pokloniti kao uspomenu na mene i moju domovinu. Jer ja ipak mislim da sam i promotor svoje domovine na neki način. Rođen sam u malenom gradu koji ima 4000 stanovnika. To je grad Garešnica. Neki od vas će reći da je to veliki grad, a neki će reći da je to maleni grad. No to mene osobno nije spriječilo da odem u nepoznata mjesta na karti svijeta koja sam uvijek želio posjetiti. Moje prvo veliko i ono pravo putovanje bile su Baltičke države. Estonija, Latvija i Litva. Nijedna literatura, nijedna knjiga nije mi mogla dočarati ljepotu, bogatstvo i sjaj Baltika. A ljudi su toliko divni, krasni, druželjubevi, kao iz moga grada. Vjerujte mi, osjećao sam se kao kod kuće. I to je ono što je meni najljepše. Kada sam se vraćao u svoju domovinu, razmišljao sam kako mojim bližnjima i kako mojim učenicima prenijeti taj dio doživljaja, da i oni osjete ono što i ja na svojim putovanjima. Ni moje priče, ni prepričavanja, ni prelistavanje fotografija nisu me zadovoljili. Imao sam strašan poriv da ponovim to putovanje, ali ovaj put da moji bližnji i moji učenici idu sa mnom i da dožive ono što sam doživio ja. Sjedinjene Američke Države, Afrika, Bliski Istok, većina država Europe. Moji doživljaji su se množili. Moja poznanstva su postala brojna. Želio sam to i dočarati učenicima. Kako bi se prisjetio tih mjesta i ljudi, mirisao sam začine, slušao glazbu, kuhao jela na njihov tradicionalan način i imao uspomene oko sebe. I dan danas ih imam. Ali htio sam u sebi to podijeliti sa drugima. Ti drugi su većinom moji učenici. Ti ljudi su i došli u moju domovinu. Ja sam im bio domaćin. I vjerujte mi da sam bio tada najsretniji čovjek na svijetu. Pokazao sam im svoj zavičaj, običaje, kulturu, gastronomiju, jezik, a uvijek bi im nešto malo poklonio što će ih uvijek mislima vraćati na mene. 2012. godine sam počeo razmišljati malo detaljnije kako dovesti te države učenicima u razred. Kako da oni sjede u razredu i putuju svijetom. Sjeo sam i napisao osnove projekta Uživo sa svih kontinenata. To znači da kad obrađujemo neku lekciju o nekom gradu ili državi, moji prijatelji, profesori geografije, iseljenici, Skype tehnologijom uživo hodaju u tom gradu i pokazuju nam najljepše lokacije, kulturnu baštinu ili mjesta toga grada. A moji učenici razgovaraju sa ljudima uživo na svim meridijanima svijeta. Ali moram priznati... Moram priznati da sam imao problema u početku kao i svaki projekt. A to je nabava tehnike, uvođenje interneta, organiziranje pomagača, a onaj problem koji su mi svi rekli da će biti najveći,
Vremenska razlika, brzo smo riješili. To je za mene bio najmanji problem. Zahvaljujući entuzijazmu svih tih predavača, mi od tada pa do danas imamo do 50 predavača sa svih 7 kontinenata. Moji učenici sjede u razredu i virtualno putuju svijetom. To je najljepši osjećaj vidjeti za jednog učitelja geografije. Jedno od najtežih predavanja koje je bilo realizirati je Antarktika. I ona je ostala zadnja. Ali ono što ja kažem, treba vjerovati u svoje snove i ciljeve i to smo uspjeli. Upoznali smo svu ljepotu i surovost toga prostora koji će vjerojatno malo tko od nas, pa čak i ja, imati prilike doživjeti i vidjeti. Sa druge strane, ima kontinent koji ima naziv ili ime Afrika, koji je najveći utjecaj ostavio na mene kao čovjeka i učitelja. Stoga su javljanja i predavanja sa tog kontinenta nekako najemotivnija. Izgleda da sam svu ljubav i osjećaj prema tom kontinentu prenio i na ova predivna bića. Drago mi je da su prihvatili moj poziv da mijenjamo svijet, odnosno da mijenjamo obrazovanje u Africi. Ako malo pogledate, evo samo sekundu, ovo je jedna kovanica od 5 kuna. U Hrvatskoj ne vrijedi mnogo, ali u Africi znači život. Jer upravo jedan lijek za malariju, jedno od najsmrtonosnijih bolesti u Africi, košta 5 kuna. Uskoro ću ovu predivnu dvoranu, svoj razred, svoju školu, siguran dom zamijeniti ponovo Afrikom, opremati afričke škole, donijeti lijekove protiv malarije, a ono što me najviše veseli, donijet ću geografske karte koje su izrađivala ova predivna djeca i hrvatske škole i mijenjat ćemo obrazovanje na tom siromašnom kontinentu, a prije svega moju ljubav, a to je geografija. To je predivan osjećaj. I ako pogledate ovaj slajd, ovi osmjesi su rezultat našega rada na tome kontinentu. I podsjećaju nas svaki dan da se moramo veseliti malim stvarima. I da moramo živjeti ovaj trenutak, ovaj sada trenutak. To moramo biti svjesni. Drago mi je i da školu koju gradimo na sjeveru Tanzanije, imam i to priliku, je prozor u svjetlu budućnost toga kontinenta. I još su jedan dokaz da je obrazovanje temelj svake države i svakoga kontinenta. No, ima mjesta koja još nisam posjetio i vjerojatno neću nikada ni posjetiti. Želim u budućnosti još više putovati, upoznavati nove ljude, kulture, jezike, običaje, da to mogu prenijeti svojim učenicima. No, postoji jedno mjesto koje bi volio više posjetiti i doživjeti nego bilo sva druga mjesta. To je osmi kontinent. Osmi kontinent predstavlja prostor nevidljiv oku. To je svemir, beskonačan prostor. Zamišljam u budućnosti učenje geografije s pogledom na Zemlju i svemira i time proučavajući svemir. Radimo na tome. To je složen proces i pripreme su u tijeku. Pozivam sve vas, putnike, istraživači, sanjare, da mi se pridružite u ovakvom proputovanju svijetu. Ja sam zbilja sretan čovjek sada kada to gledam. Ja sam i sretan i učitelj. Živim svoj san, jer mogu biti učitelj ovoj predivnoj djeci koja su budućnost ove države i koje će me zamijeniti nekada na ovoj pozornici. A sa druge strane, obožavam putovati. A još više bih volio da sa vama mogu proputovati ovaj predivan naš svijet. Hvala vam lijepa, ili na svahili jeziku mi bi to rekli,